Da, da, ostaje tu. Ajde. Svi imamo ime Kristina Bekavac i članica sam organizacijskog tima Hoda za život u gradu Rijeci. Prvenstveno, htjela bih vam se zahvaliti svima što ste se odazvali na današnju konferenciju za novinare i s radošću vas mogu obavijestiti da će se i ove godine u našem gradu Rijeci održati Hod za život, obitelj i Hrvatsku. Hodom za život želimo podsjetiti kako sebe, tako i druge, da je svaki život vrijedan, a osobito onaj koji je najnezaštićeniji, a to je život nerođenog djeteta u majčinoj utrobi. Ljudski život je ono najdragocjenije što imamo i zato smo dužni zaštititi nerođeno dijete i njegovu majku. Hod za život u Rijeci održat će se ovu subotu 19. listopada s početkom u 19 sati na Jelačićevom trgu. Uz mene danas na ovoj presici govorit će i članovi organizacijskog tima Kristina Pintar, Katarina Štambuk, Matej Brletić i koordinator Hoda za život Ante Bekavac. Svima zajedničko da se zalažemo za apsolutnu zakonsku, ali i svaku drugu zaštitu svakog ljudskog bića od začeća pa do njegove prirodne slobode. Sretni smo što se ove godine Hod za život održava u Rijeci, nakon što se ove godine održavao u 14 gradova diljem Lijepe naše, sve od Varaždina na sjeveru pa do našeg Opuzena na jugu Hrvatske. Ta nedužnog ljudskog bića koje se nalazi u majčinom utrobi. Postoji jedino pravo na život. Usmrćivanje djeteta nikad nije opcija, niti izraz suosjećanja ili pomoći.